Dakle, nalazim se na mjestu Crni Vir u Džajićima kod Konjica zajedno sa gospođicom kćerkom Adžajlić Narcisom, koja je jedan uspješan naučnik, ali i pored toga umjetnik, preciznije kazano vrlo vješta je slikarka, odnosno crta. Ona je ovo mjesto crtala, pa je želim da pitam sad kada u stvarnosti posjećujemo ovo mjesto, kakvi su joj osjećaji i da nam kaže nešto na ovu temu. Izvolite, gospođice. Dobar dan, dobro večer. Dobro večer. Kao svi odakle gledate, odakle nas pratite. Evo, ovo sam crtala, znači ovaj prizor, scenu, odnosno ovaj vodopad Crni Vir, ima već godina i nešto. Dakle, po narudžbi jednog mještanina starog, koji se igrao dok je bio ovdje mali, plivo i svašta nešto. I tek sada kad sam došla, saznala zašto je on to tražio, da ima sliku Crnog Vira. Zaista, ovo isto je neko skriveno blago. Idemo nekakvim kljudarim cesticama, pa sve se sužavaju, pa na kraju smo i neki dio puta pješke morali po selo, silazimo, kontamo, ma gdje više je taj Crni Vir? I onda se otkrije lijepi, snimki, stvarno, ja sam bez riječi. Ovo nema nigdje na svijetu. Da sam imala kostim sa sobom, sad bi skočila. Hvala lijepo. Hvala vama. Šta kažeš ti o našim turističkim potencijalima? Da li bi se ovo moglo iskoristiti kao turistički potencijal ili je dovoljno to što se koristi za eventualno poljoprivredne potrebe, ili već šta misliš o tom? A to je malo teško pitanje. Ja vjerujem i vidim da svaki metar kvadratni u Bosni i Hercegovini je potencijal. I kakav potencijal. Znači, ja sam uživala dok smo se vozali kraj Neretve, pa divno, ona plava. Evo, samo Belkisa hoće ona nešto da kaže, izvoli. Ja još nisam završila. Izvoli reći. Izvoli. Sad će ona. Ne smijem desiti tokom intervjua. Nema veze, ajde. Nema veze, ovo je opušteni intervju. Ma ja, nećemo sad tu nešto ozbiljno. Eto, gdje sam bila. Ima potencijal, međutim, ovo je ko mali dragulj i sad ako ne pazimo, malo fali da pokvare. Mene toga strah. Znači, može i ovdje biti jako lijepa destinacija, ali strah me da će ugroziti ovaj Crni Vir. Dosta ljudi uopće nisu svjesni da moraju čuvati generalno prirodu i sve što imaju. Može li se na crtežu prikazati bar donekle ovakva jedna turistička destinacija? Evo na kraju intervjua u prilogu ćete gledati, znači sliku koju sam ja nacrtala. Može, tako da, može. Možete vidjeti, ja dok sam crtala, zamišljala sam kada ću ja doći ovdje i konačno vidjeti kako to zaista izgleda. I mogu vam reći nekako, lijep je osjećaj, no isto kada se san neki ostvari. Imate tu sliku, ali niste nikad vidjeli i konačno vidite. Zanimljivo. Zanimljivo. Dakle, predlažemo i drugim zainteresovanim da dođu na ovo lijepo mjesto i posjete ga i iskoriste ovu prelijepu prirodu. Tako je, a ledena voda. I za kraj 26. august. 26. august, da. Još nešto imaš da poručiš, ko nema? Ništa, čuvajmo ove prirodne ljepote i stvarno trebamo razviti taj mentalitet da uz očuvanje tih ljepota da i iskoristimo za ekonomiju. Selfie. Neće selfie za kasnije. To je to.
Aha. Samo još jedno malo pitanje, Ajde, ukratko jedno pitanje, kako se može promovirati ovako putem crtanja? Jedno ukratko samo. A eto ja, da nisam dobila tu narudžbu, vjerovatno ko zna kad bi saznala da postoji tako crni vid, kad sam čula... Ti si preko mene saznala za ovaj crni vid. Nisam preko tebe, jedna gospođa, nisam preko tebe, jedna gospođa je tražila, eto rekla crni vid, ne znam gdje, kaže Džajići, eko čula, ne znam gdje. Da? Da tako našla sliku. Hvala lijepo, živa zdrava bila. Internet. Još puno crtira ti želim da nacrtaš i Tako prirode da ja. i naših Eto, i ovo lijepih nebo krajeva je za i ovo snimiti. Tako je divno. predivno nebo da Zrak, snimimo još. sve. A Vidiš? onda, eto, to je to. Živi zdravi bili. Ostajte mi pozdravljeni. Sve najbolje.